Potaknute raspravom na Županijskoj skupštini Bjelovarsko-bilogorske županije o sporosti izmjena i dopuna prostornih planova općina i gradova, a koje uvelike ograničavaju ulaganja investitorima, konferencijom za novinare oglasio se HSLS Bjelovarsko-bilogorske županije. Komentirali su i smjenu predsjednika Upravnog vijeća Suvenira Nove Alena Baščevana, inače HSLS-ovog zamjenika župana. Smijeniti čovjeka koji je uspješno počeo rješavati probleme u kojima se već godinama nalazi Suvenir Nova čisti je politički čin, tvrde HSLS-ovci. Ovo je jedan klasični primjer selekcije kada, nažalost, se ne želi vidjeti sposobnost. Ne želi se vidjeti, pa makar i u korist tvrtke koja ima probleme, jer ovoga očito to politički smeta. Iako sam radio najbolje što sam znao, a rezultat toga će se vidjeti za koji mjesec kada se ugovori počnu realizirati, smjenu sam očekivao, tvrdi Baščevan. Meni je razumljiva odluka župana, pa i županijske skupštine, jer se već na prethodne 2 sjednice govorilo o nemogućnosti suradnje HSLS-a s jedne strane, HDZ-a i HSS-a s druge strane, jer je HSLS izašao iz koalicije na državnoj razini. Budući da HSLS na županijskoj razini nije izašao iz vladajuće koalicije, to očito nekima mrsi račune. Ja nažalost moram reći da se mi nalazimo danas u jednom politički kontaminiranom prostoru na području grada, ali na području županije, gdje određenoj političkoj eliti HSLS predstavlja kamenčić u cipeli kojega se stalno žele riješiti, ali nikako da ga izbace, da si olakšaju. Nećemo odustati od svojih namjera da ukazujemo na propuste te predlažemo rješenja poput problema brojnih ograničenja pri ulaganju zbog neusklađenih prostornih planova. Ako se ta greška uvidjela pred 4-5 godina, ne vidim razloga zašto traje 4-5 godina izmjena prostornih planova. Ako županija pomože razvoj općina i gradova, a upravo je odobreno 3 milijuna županijskih kuna pomoći jedinicama lokalne samouprave, onda trošenje tog novca treba i nadzirati. S tim novcem mora moći utjecati dovoljno na lokalne načelnike i gradonačelnike koji očito nemaju ili volje ili imaju neke vlastite vizije razvoja vlastitog mjesta, što sigurno će honorirati ili kažnjavati birači na izborima, ali to je predugi period od 4 godine da bi cijelo gospodarstvo stajalo zbog ograničavanja investicije.